da branitelji moraju imati 12 mjeseci, odnosno da moraju biti 12 mjeseci na Zavodu za zapošljavanje prijavljeni kako bi ostvarili tu naknadu. Smatramo da dosta njih nema, pa evo, kad se već raspravlja o tome, ministre, vjerujem da ćete i vi uzeti u obzir razmatranje. A drago mi je evo što ćete doraditi taj zakon, jer svi znamo da on ima i nekih manjkavosti. Ono što bih htjela pitati vezano za ove inicijative koje sam ja ranije podnosila, znači podsjetit ću kratko, to su bile inicijative za izmjenu poreza na promet nekretnina, tražili smo znači da se prilikom kupovine prve nekretnine smanji taj porez na 0,5%. Međutim, nismo još dobili nikakvu informaciju, evo ako ne može biti smanjen na 0,5, da krenemo s nekom da ga prepolovimo, da tako kažem. Međutim, evo nema nikakve informacije. Isto tako bih ministra Prića zamolila za informaciju. Znamo da ide s federalne razine. Nacrt zakona je bio za dodjelu statusa roditelja, njegovatelja ili njegovatelja, pa da vidimo dokle je to došlo, pošto nećemo mi to kao županije, jer ide s federalne razine, trebalo je biti, koliko sam ja bila upoznata, ali evo malo i korona i to sve vjerojatno je malo odugovlačilo stvar. Isto tako nam inicijativa naknada za majke četvore više djece, ja mislim da bi isto to trebalo, da je nužno da se takve stvari rade. Ono što ću danas predložiti je ono što sam predložila i za proračun, ali da to evo probamo, evo imam jednu točku dnevnog reda gdje će se baš raspravljati o tim isplatama, odnosno raspodjeli sredstava. Pa predlažem jednu inicijativu za dodjelu stipendije studentima. Budući da naša županija ne isplaćuje stipendije studentima, voljeli smo da krenemo u realizaciju istog. Naime, kako smo već ranije predlagali, smatramo da nije veliki financijski izdatak, a da bi uvelike bio od pomoći našim studentima koji su slabije imovinske situacije, a voljni su se obrazovati i dodijeliti po 6 stipendija za svaki grad, općinu naše županije, kako bi se zadovoljio kriterij jednakosti, što bi bilo ukupno 24 studenta kojima bi županija pomogla u financiranju školovanja. Ukupni iznos stipendije za jednu godinu bi bio 1500 maraka, što znači da bi iz proračuna bilo isplaćeno ukupno 36.000 maraka, te bismo time potpomogli jednu od najvažnijih kategorija, a to je obrazovanje. Evo, vjerujem da će se prepoznati važnost ove inicijative, ja ću vam ovdje postaviti ovako. I to je to od mene. Hvala.